Poštovane gledateljice i gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli u današnju svakodnevicu. Sutra se obilježava Međunarodni dan holokausta i sprječavanja zločina protiv čovječnosti, o čemu ćemo danas razgovarati sa rabinom židovske općine Zagreb. Naravno, dobro smo se nasmijali prije nekoliko dana odgovorima koje su dali svi kandidati za određene poslove, a testiranje je provela jedna edukacijska tvrtka čija vlasnica je ovdje sa nama. Dobro večer, dobro nam došli. Gospođa Nada Čakar, kao što sam rekla, vi ste bili odgovorni što se tiče ovog testiranja koje je podiglo mnogo prašine. Iako vjerujem da svi znaju o čemu se radi, ipak ćemo na početku objasniti o kakvom se natječaju radi i o kakvom je testiranju bilo riječi. Dobro večer. Dakle, tražili smo osobe za 2 radna mjesta, za asistenta u edukaciji, za našu edukacijsku tvrtku i za našu revizorsku tvrtku pripravnika revizora. Na natječaj se javilo otprilike 200 kandidata. Nažalost, kad smo rekli da će biti testirani po znanju, njih otprilike malo više od 100 nije se uopće pojavilo na testiranju. Znači, bilo je testirano 93 kandidata. Pitanja su bila dijelom iz opće kulture, zatim su dobili zadatak da oblikuju jedan dopis poslovni, pa su dobili zadatak da jedan jako lagan ekonomski tekst na engleskom jeziku prevedu na hrvatski jezik. Zatim su dobili matematičke zadatke koje možemo svrstati u matematiku 5. i 6. razreda osnovne škole. I ekonomisti su dobili i zadatke iz područja računovodstva i financija, nešto marketinga. I onda se pokazalo ono što je nas toliko osupnulo da smo odlučili s time izaći u javnost. Jer o tome se priča u svakom neformalnom razgovoru sa svim voditeljima selekcijskih odjela u većim i manjim tvrtkama, ali nitko još s tim podacima nije izašao u javnost i evo mi smo se odvažili. Podaci su zaista šokantni, a prije nego nastavimo naš razgovor, pozivam naše gledatelje da se uključe u naš razgovor komentarima i pitanjima na 060878787. Kao što vidite, broj je ispisan na ekranu. Zanima nas vaše mišljenje i što vi mislite tko je kriv u cijeloj ovoj zbrci. To ću i pitanje vama postaviti s obzirom da je problem višeslojan. Ovdje se ne radi samo o krnjem stručnom znanju, odnosno nedostatku stručnog znanja, što bi se moglo pripisati fakultetu, nego se radi ovdje o općem neznanju, jer zaista su odgovori bili nevjerojatni. Možete čak i reći nekoliko primjera, ali gdje krenuti kod rješavanja ovog problema? Pa ono što su neznanje ili vrlo ograničeno znanje kad se radi o općoj kulturi, mogli bismo i svrstati u ono što bi mogli reći da je opća informiranost. Znači, koliko osoba prati svakodnevna zbivanja, društvena, politička, ekonomska. Naravno da pitanja nisu bila vrlo stručna, nisu ulazila u dubinu, nego da li znate tko je ovaj, tko je onaj. Znači, kad bi netko samo tu i tamo pogledao naslove u novinama ili obratio pažnju na glavne izjave u dnevniku ili u sredstvima informiranja, pretpostavljamo i za očekivati da bi osoba to trebala znati. E sad, bilo je puno komentara na tipa to nije potrebno, kome to treba, svatko treba raditi svoj posao. I čemu to uopće treba jednom ekonomisti? Dovoljno je da bude potkovan u svojoj struci. Ljudi zaboravljaju da živimo u doba globalizacije, da svaka tvrtka posluje i izvan granica, ona koja je malo veća i ima ambicioznije ciljeve za rast i razvoj. Prema tome, sve te osobe, ti ekonomisti se susreću sa drugim ljudima iz drugih zemalja i onda se u neformalnim razgovorima poveže razgovor
o različitim temama, o našem Jadranu, jel, svi smo mi ponosni kako imamo lijepu obalu, lijepi Jadran. Pa onda kad bi rekli recimo da je Stradun u Splitu, onda bi se jako obrukale jer mislim da većina ljudi preko granice zna vrlo dobro gdje je Stradun. Ne samo gdje je Stradun, nego i kada je otkrivena Amerika. Imamo gledateljicu ili gledatelja na liniji. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, dobro nam došli. Evo, Izvolite. vas dvije dame, ja bih htio najljepše i najsrdačnije pozdraviti.